Poštovani gledatelji televizije, jedan dobro večer vam. U novim smo minutama emisije Aktualno gdje večeras pričamo o gradu Supetru, tom prekrasnom mjestu na otoku Braču. A naša gošća je poteštatkinja tog grada, gospođa Ivana Marković. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer. Ja moram priznati, lijepo mi vidjeti prvenstveno mladu osobu na čelu jednog grada, pogotovo ženu. Međutim, vama nije bilo lako. Ove 2,5 godine mandata imali ste najviše problema sa minusom u blagajni. Jeste uspjeli to nekako riješiti pa početi normalno funkcionirati? Ako ste to tako jednostavno rekli. Tako ispadne, da. Da, zaista je situacija, kad sam stupila na dužnost i evo sve do prije pola godine, zaista je situacija bila teška. Dočekali su me veliki dugovi, financijska blokada u iznosu većem od 10 milijuna kuna. Proračun je tada 2012. iznosio samo 15 milijuna kuna, a ukupne obveze koje je trebalo platiti, tako reći sutra dan, su bile više od 23 milijuna kuna. Tako da možete zamisliti situaciju kakva je tada bila, nismo bili u mogućnosti dobro ni režije plaćati, a kamo šta drugo ili neke projekte realizirati. Kroz neku godinu dana uspjeli smo sanirati to stanje, vratiti dugove, izvući se iz blokade i većinu tih dugova poplatiti. Tako evo danas, nakon 2,5 godine, skoro i 3, mogu reći da sam veoma zadovoljna sa financijskim stanjem u gradu. Dugovi su plaćeni, a proračun za 2016. od onih početnih 15 prijedlog je, odnosno usvojen je na 57 milijuna kuna. Pun je različitih projekata. Većina njih planiramo financirati iz evropskih fondova i bilo bi lijepo da barem dio tih planova i projekata ostvarimo u ovoj godini. Kako ste uspjeli riješiti te minuse, te dubioze? Naime, i dalje ste morali davati plaće za hladni pogon i dalje ste morali funkcionirati kao grad. Koliko to je bilo uopće teško? Zaista je bila jedna teška situacija, jer u tim vremenama grad je funkcionirao na način da je sud odredio iznos koji smo mjesečno mogli trošiti samo za režije, plaće i čišćenje ulica. To je bilo negdje oko 1.100.000 kuna. Sve preko toga odlazilo i u otplatu ovrha, dugova. I znači u tim uvjetima nije postala mogućnost da se uopće natječemo za bilo kakva sredstva ili od županije ili države, jer jednostavno ako bi ta sredstva došla ne bi se moglo utrošiti za taj projekat, nego otišli bi otplatu dugova. Pa prvo što smo napravili, pokušali smo sklopiti nagodbe za sve te brojne sporove koje su nas opterećivali, da na taj način smanjimo i sudske troškove i troškove odvjetnika i kamata, tako da smo kroz tu godinu dana nekih 7-8 sporova na taj način uspjeli riješiti i tu spasili grad od nekih drugih dubioza i ostalih kamata i dodatnih troškova. A naravno, ono što nas je izvuklo iz te situacije jest kad smo uspjeli uknjižiti zemlju u poslovnoj zoni, poslovna zona Žedno Drage, i uspjeli smo prodati taj teren koji inače bio i namijenjen za svrhu prodaje razvoja različitih pogona jednoj tvrtci. I tako, uz prodaju tu zemlje, uz saniranje, sklapanje nagodba, uz razne uštede, eto, uspjeli smo se izvući. Ne mogu reći da je danas financijska situacija bajna, međutim, barem nemamo tih velikih dugova. Rade se projekti, planira se, mnogo se toga u ove 2,5 godine napravilo. A najvažnije je da se sve te sporovi koje su nas i zatekli, da se napokon te stvari riješe. Kroz ovu godinu nas čeka još 2 sudska spora, negdje oko 4 milijuna kuna, i upravo smo pripremni za sklapanje nagodbe. Tako da evo, s jedne strane pokušate uštediti i realizirati neki projekat od par stotina tisuća kuna, s druge strane morate opet iznova rješavati te dugove. Gospodine Marković, je li to jedini još kostur iz ormara, ta 4 milijuna kuna, ili možda očekujete još pokoj? Pa to su ova dva, ta dva spora su ono što nam prijete. Pri kraju su, ima još nekolicina, ali to nije ni upola kao ova vrijednost. Evo, samo za informaciju gledateljima, to su sporovi iz 1970. godine. Davno je to bilo, je li tako? Vjerojatno, pretpostavljam, niste ni rođeni bili tad. Ne. Ali to morate riješiti, nažalost. Sad kad pogledate zadnje ove 2,5 godine gdje ste vi čelnica grada Supetra, je li vam to sve trebalo? Jeste li uopće zadovoljni sa svim tim raspravom, brzinom rada, i kako kažu vaši sugrađani, je li to sad napokon na dobrim nogama? Pa jel mi to sve trebalo? Ne znam.
Ja sam se našla u ovom poslu zaista i evo, uživan radeći ovaj posao. Naravno da nije jednostavno, nije lako, međutim rezultati, realizacija projekata i neke dobre stvari što napravite, to stvarno čovjeka gura napred i na taj način zaboravi i sve loše što donosi ovaj posao. Kako sam ja inače po struci financijer, najvažnije je stvarno i vjerojatno to ljudi shvaćaju da se saldira stanje, da se jedan put zauvijek riješe ti sporovi, ti dugovi i da se pomalo krene, odnosno da se realizira projektna dokumentacija, tako da neko ko dođe iza mene može nastaviti od građevinske dozvole i krenuti prema europskim fondovima. Nažalost, mene nije me dočekala nikakva projektna dokumentacija, tako da smo mi u svakom projektu, evo, na primjeru proširenja vrtića, krenuli od uknjižbe vrtića. Znači, praktički od početka, ili tako, doslovno? Više nego od početka. Od uknjižbe vrtića koji postoji 35 godina, pa izrade geodetske podloge, pa projektnog zadatka i dalje do građevinske dozvole. Sve to traje poprilično dugo i nekad se izgubi 2 godine od neke ideje pa do građevinske dozvole, a ljudi su nestrpljivi, ali eto, dosta toga se... Naime, građani uvijek kažu da ako ne vide lopatu, neki bager, da praktički ništa niste vi napravili kao neko koji upravlja jedinicom lokalne samouprave. Slušajte, nažalost je tako, jer ljudi žele vidjeti da se nešto radi, njima je dosta više obećanja i čekanja da se već godinama ponavljaju iste stvari, tako da evo, ja sam bar pokušala u ovom periodu raditi paralelno za mene ove važnije stvari, saniranje dugova, rješavanje sporova, izradu projektne dokumentacije, paralelno smo radili dosta tih stvari na terenu, pogotovo komunalnog uređenja, nove komunalne infrastrukture, uređenje cesta, rasvijete, to je ono što ljude najviše interesira i što njima normalno svima stvara najveće probleme. Svak želi uređen ulicu i ceste. Tako da smo i na tom dijelu dosta toga napravili. Idemo se sekund vratiti na proračun. Kaže, to je sad skoro trostruko veći ili tako od ovih prijašnjih koji su do sada događali. Koliko razvojni? Na što ste bacili? Pa, mogu kazati da je proračun i razvojan i socijalan, to su uvijek ista pitanja, pa eto, zašto je razvojan? Pa radi toga što smo velik dio tih sredstava iz proračuna predvidjeli za uređenje poslovne zone. Nakon evo i više od 10 godina napokon se tu dešavaju velike stvari. Izradili smo dosta projektne dokumentacije za infrastrukturu. Trenutno se izvodi i nova cesta za buduću benzinsku stanicu i za jedan novi trgovački centar. To je vrijednost projekta oko 2 milijuna kuna. Ja se nadam će kroz ovih 10 dana biti sve završeno. Upravo se pripremaju radovi na izgradnji nove zgrade DVD-a i tu će se krenuti. Sad smo isto imali informacije da je jedno zemljište prodano za jednog novog investitora. Imamo ideje sa poljoprivrednom zadrugom, tako da zaista će se kroz narednih nekoliko godina u toj zoni dosta toga raditi, a to normalno će za sobom otvoriti i nova radna mjesta i zapošljavanje. I za grad komunalni doprinos, pa poslije komunalna redovita naknada. Naravno, to nam je najdraže. To vas je naravno za puni proračun. Recite mi, tko želi investirati u Supetar? Tko želi uopće doći na otok Brač, raditi, stvarati? Pa, otok Brač, pogotovo evo, Supetar i naravno Bol ovih zadnjih godina se zaista turistički razvijaju. Mi smo ove godine, odnosno prošle godine, ostvarili najbolje rezultate još od vremena rata. Tako da ima dosta zainteresirani. Supetar je tu u pregrađu Splita, imamo linija od 10 do 15 dnevno. Imamo najave za izgradnju novih turističkih kapaciteta, za novih trgovačkih centara. Postoji ideja o izgradnji poljoprivrednih pogona, da nije samo trgovina, tako da ima dosta zainteresiranih. Dobra je budućnost pred vama, je li tako? Pa ja se nadam. Sad ste na kraju završili izmjene i dopune prostornog plana, on je sad u završnoj fazi. Što ste planirali promijeniti, što ste još nadogradili u tim zonama koje se trebaju sutra, koje su platforma za nastavak razvoja? Pa dosta dugo se odužilo te izmjene i dopune prostornog plana. Grad Supetar je samo jednom donio prostorni plan i to je doneseno nekako u zadnji čas, tako da smo mi evo malo i duže vremena utrošili na izmjene i dopune. Ja se nadam da će kroz narednih mjesec, dva napokon to biti sve usvojeno.
Ono što smo dali naglasak je smanjenje potrebe izrade detaljnih planova, da se od nekih, ja mislim, 40-ak koje je bilo, to svede na jedan broj manjih oko 20-ak, tako da ljudi, odnosno za potencijalni investitori, da mogu početi graditi bez dodatnih tih detaljnih planova. Trenutno je na javnoj raspravi bio i detaljni plan za jednu turističku zonu gdje ima zainteresirani za izgradnju tih turističkih kapaciteta. Evo, prva rasprava je prošla. Tako da, evo, Polako se zahuktava i nadam se stvarno da će se to brzo, šta prije, usvojiti. Gospođo Marković, sve ćemo ići na ono što ste već napravili. Naime, dovršetak školske sportske dvorane pri srednjoj školi Brač upravo sad čeka otvaranje svojih vrata. Kad će biti to finalizirano? Pa evo, već 2 mjeseca čekamo da je ekipa koja je zadužena za uporabnu dozvolu izađe na teren. Ja se nadam da će kroz sljedećih 10-15 dana napokon to već sve biti gotovo. Dvorana je kompletno sad završena. Samo eto, čekamo papire kao i uvijek, to se najduže čeka. I veoma smo zadovoljni kako je ispalo. Mi smo sklopili sve potrebne ugovore sa srednjom školom, jer je i dvorana srednje škole i oni će koristiti. Imamo voditelja dvorane, imamo domara, već su kontaktirane udruge i svi zainteresirani. Zaista ima mnogo i udruga i pojedinačnih ljudi koji bi koristili tu dvoranu i ja se nadam da će kroz ovih mjesec dana napokon i ta uporabna i sve to se završiti, da ćemo napokon je otvoriti. I još imate jedan onako prekrasan prostor za vaš život. To je prvi zatvoreni prostor tolikih gabarita na Braču, tako da ja vjerujem da će ne samo Supetrani, nego i okolna naselja to koristiti. Inače, dvorana na kraju sa svom projektnom dokumentacijom vrijedi čak 25 milijuna kuna. Ima, osim te velike dvorane, 3 manje. Ima 5 poslovnih prostora, frizerski salon za potrebe srednje škole, slačione. Stvarno to izgleda super. Veliki, veliki projekt. Idemo sad dalje. Naime, priprema potrebne dokumentacije za izmještanje benzinske postaje na lokaciji Žedno Drage. Izgradnja je u tijeku. Rekli ste mi, dosta je problema sa tom benzinskom postajom. Bilo je to izmještanje, jer opet su bili vjerojatno problemi sa zemljištem. Pa definitivno ta benzinska postaja je nešto što naše građane i Supetar muči već desetljećima. Ona se trenutno nalazi na stvarno neadekvatnom mjestu u centru grada i uzrok je najvećih gužva u sezoni i sad u zimskom periodu. Tako da evo, 2 godine i više se radi sa INOM da se srede svi papiri. Grad je sve svoje obaveze i zemljište osigurao u poslovnoj zoni. Infrastruktura se gore napravila i u biti mi čekamo početak radova, odnosno napokon da INA dobije građevinsku dozvolu. Ja se nadam da će se sve to posložiti i svi ti još problemi koji su oko izdavanja građevinske dozvole da će se kroz naredni mjesec riješiti i da će napokon taj projekat već krenuti, jer evo, korak smo do cilja, a ja vjerujem da će to građani dočekati sa oduševljenjem, da napokon i Supetar ima benzinsku postaju kako zaslužuje. Ne. Zašto je problem uvijek sa tim papirima, sa tim dokumentima? Vi ste, kažete da vi ste financijer. Znači, novac imate, sve sredite, a uvijek nešto zapne. U čemu je problem? Pa zapne zaradi toga što se, evo, 20 godina od osamostaljenja Hrvatske, kad je sva imovina bila društvena, opće narodna, apsolutno se ništa nije rješavalo. Mi u gradu Supetru nemamo niti jednu cestu uknjiženu na grad Supetar da je imovinsko-pravni riješena. Sva imovina koja se već davno trebala s društvene uknjižiti na grad nije riješena. Imate situaciju gdje je vrtić 35 godina postoji, gdje je zgrada izgrađena, gdje nije bio uknjižen na dječji vrtić. Tako da to su najveći problemi, uknjižba imovine, rješavanje imovinsko-pravnih odnosa i to je nešto s čime se svi danas suočavamo i na čemu se stvarno radi intenzivno. Mi smo kroz ovih par godina uspjeli riješiti dosta takvih stvari i imovinu koja je bila ili Republike Hrvatske ili društvena ili opće narodna uknjižiti na grad Supetar. Ali već kad ste spomenuli vrtić, možete se pohvaliti da ste sredili igralište, ali nije to sve. Planirate još nešto napraviti za te vaše mališane? Da, pa taj projekt dječjeg igrališta, to je meni jedan od najdražih projekata, stvarno
dugo godina igralište koja su djeca koristila je bilo neadekvatno, to je bila stvarno gola zemlja i neadekvatne sprave, već opasne i za djecu, tako da sa oduševljenjem smo evo prije par dana otvorili to novo igralište sa svim potrebnim licencama. Stvarno suvremeno, prekrasno izgleda, vrijednost projekta je oko 1 000 000 kuna i zajednički je financiran od dječjeg vrtića i grada Supetra. I dosta još planova za dječji vrtić. Napravili smo jedan projekat kompletne rekonstrukcije postojeće zgrade u niskoenergetski učinkovit vrtić. Sredstva smo stavili u proračunu, to je negdje oko 8 milijuna kuna. Normalno da mi to sami ne možemo isfinancirati, tako da ćemo se prijaviti na europske fondove i nadamo se da ćemo iz tih sredstava osigurati. I trenutno radimo na projekt proširenja dogradnje uz postojeću zgradu novo krilo, jer evo imamo i dobre vijesti da djeca ostaju neupisana, tako da eto, to su nekako slatke brige. To su one slatke brige, a što je sa novorođenčadi? Da li imate te naknade ili povećavate kao što neki rade 5000 kuna za prvo dijete pa čak 30000 kuna za treće? Pa nije baš da toliko možemo dati, ali evo ja bih volila da se takva veća sredstva mogu osigurati. Imamo pomoć i za novorođenče, imamo pomoć i prilikom smrti nekog člana obitelji. Imamo i pomoći za socijalno ugrožene građane, tako da pokušavamo iz proračuna nekako izbalansirati i osigurati svima po nešto. Ali lijepa vijest je to da imate sad djecu koja su još uvijek neupisana u vrtiće, znači u tu preškolsku ustanovu, znači da se ipak polako vraća život u Supetar. Blizu ste? Da. Funkcionirate dobro. Kažete, igralište u sklopu vrtića je sad sređeno, dosta uloženo 1 000 000 kuna, ako se ne varam, ako sam dobro zapamtila. Što je sa ostalim dječjim igralištima po drugim mjesnim kotarevima i odborima? Pa u mjestu do Supetra Mirca, to je mjesto koje je sastavni dio grada Supetra, također smo prije nekih mjesec i pol dana otvorili jedan sportski teren za potrebe mladih i djece tamo da se koristi. Planiramo također sada još, odnosno u projektu je uređenja jedno isto malo igralište za tamo djecu i u Splitsko mjesto također do izrada je projektne dokumentacije uređenja igrališta. U tom mjestu nema igrališta, ali evo, bilo je dosta zainteresiranih mama koje su došle kod mene i tražile da se njima isto uredi jedan kutak za igru njihove djece i eto, to su stvari na koje za kojeg mora imati novce, sve tako. Gospođo Marković, uređenje dijela obale na predjelu Vlačica, to očekujete do srpnja 2016. Znači, negdje do početka one prave sezone. Da, to je projekat koji se trenutno izvodi. Negdje vrijednost je projekta oko 20 milijuna kuna. Investitor je Lučka uprava Splitsko-dalmatinske županije. Ja moram pohvaliti ovim putem i suradnju sa ravnateljem gospodinom Domagom Marojevićem i ove godine ćemo uspjeti osim tog projekta Vlačice realizirati i uređenje ovog pristaništa u samom Luci. Projekat oko 2,5 milijuna kuna, tako da dosta smo sredstava uspjeli iz Županijske lučke uprave povući u Supetar, što me posebno veseli. Najdraže mi je evo kad radimo projekte, kad neko drugi financira. Da, taj projekt uređenja Vlačice osigurat ćemo negdje 40 do 50 novih privezišta, kompletno uređenje u kamenu sa novim objektom, sa javnim sanitarnim čvorom, prostorijeme za lučkog redara, tuševima, za nautičare i zaista će to promijeniti vizuru grada Supetra i evo, mi smo svi zadovoljni sa tim projektom. Moram vas sad pitati, kad ste već rekli lučkog redara, što je sa lučkim kapetanom? Hoćete li napokon to riješiti? Pa, sad ja čovjek otišao u penziju, ili tako? To inače bio problem. Pa evo, čovjek je otišao u penziju i nakon koliko godina je radio u jednoj staroj zgradi koja je već opasna za život, taman je on otišao u penziju, a mi smo završili svu dokumentaciju za uređenje zgrade. Tako da će sad doći nova zgrada, kompletno uređena. Ja se nadam da će biti novi i novi lučki kapetan. Gospođo Marković, kad sad pričamo o uređenju trajektne luke, praktički vi ste bitni za cijeli otok, za cijeli promet, za sve. Cijela sanacija će se napraviti i onda naravno očekujemo da ćete napraviti još više mjesta za parkiralište i za goste koji dolaze. Da, to je najveći problem u Supetru je osiguravanje dodatnih parking mjesta i tu je plan na mjestu sadašnje, znači benzinske pumpe. Već smo i napravili projektnu dokumentaciju kad se to napokon jedan put izmjesti.
Tu smo kroz projektnu dokumentaciju osigurali negdje 40-ak novih parking mjesta. Tako da na tom dijelu Supetra to će biti zaista velika stvar. A ostali dijelove mjesta imamo zaista veliki problema. Prostor je već nekako definiran, nema novih mjesta, tako da evo, to je baš problem velike. Da, u gradu Splitu često pričaju da su možda rješenje montažne garaže. Kod vas je to poprično nemoguće. Nemate baš ni vlastitog zemljišta. Teško je to sve, pogotovo što je prostor već tu zadan. Jedan dio je grada u konzervatorskoj zaštiti i sve to Evo, kroz prostorni plan gdje god smo mogli smo osigurali taj mjesto za parkiralište. Ajmo se sekund vratiti na sanaciju zgrade Lučke uprave. To isto pokušate dobiti novac od prepostavljanja Županijske lučke uprave ili kako? Ili ne, to je znači zgrada Lučke kapetanije, Ministarstvo prometa i Republike Hrvatske. Zgrada je u vlasništvu znači Republike Hrvatske i sa Državnim uredom za upravljanje državnom imovinom smo sklopili ugovor da će grad Supetar investirati u kompletno uređenje interijera i vanjskog dijela za zamjenu za korištenje dva poslovna prostora i tu planiramo izmjestiti turističku zajednicu, turistički informativni centar, jedno mjesto za sve informacije za čitav Brača i tu ćemo kroz projekat energetske učinkovitosti sad, nadamo se kad izađu ubrzo natječaj na Fond za zaštitu okoliša aplicirati. Taj projekat ćemo izvoditi kroz neki godinu i pol dana ukoliko ne uspijemo osigurati sredstva. Do ljeta planiramo završiti ovaj vanjski dio jer je zaista već zgrada trošna i pomalo opasna za okolinu, a onda kroz nakon sezone početi sa unutarnjim uređenjem. Ovo kako vas slušam, dio po dio rješavate polako, ali već se vidi vizura Supetra koja će treba biti puno, puno bolja. Interesira me, a to ste najavili, vezano za prostorni plan i uređenje, odnosno izgradnju novog zgrade za dobrovoljno vatrogasno društvo. Da, evo, dosta smo radili i dosta smo stvari pokušali riješiti za dobrovoljno vatrogasno društvo. Kroz ove zadnje dvije godine smo osigurali neki veći dio sredstava za njihovo financiranje. Ipak tu je u samom društvu zaposleno dosta tih vatrogasaca koji su prošli svoju obuku i imaju potrebne licence i zaista je šteta bilo izgubiti sve te momke. Tako da smo osigurali veći dio sredstava za njihovo financiranje. Mjesto u kojem oni sad koriste stvarno neadekvatno i evo ove dane čekamo dobivanje građevinske dozvole za tu zgradu i aplicirat ćemo na mjeru ruralnog razvoja i nadamo se, kao i svi, da ćemo uspjeti od Europe nešto dobiti. I da će vaši vatrogasci dobiti novi dom, onaj moderni. Sad ovako pričamo, dosta toga radite. Interesira me što je sa nerazvrstanim cestama. To je nešto gdje se uvijek u uređenje mora ulagati, uvijek neki slojevi asfalta. Kažete, vi ste imali dosta problema sa vlasništvom samim tim grada. Jeste li uspjeli riješiti tu vašu mrežu kojom vi raspolažete? Pa, priča o nerazvrstanim cestama u području grada Supetra je stvarno jedna vesela priča. Ja mislim da niti jedan grad se nije susretao sa tolikim problemima kao i mi. Problem je što, kao što sam rekla već i prije, niti jedna cesta trenutno na grad nije uknjižena. Mi smo donijeli potrebne odluke temeljem zakona o nerazvrstanim cestama, popisali sve ceste i krenuli u izradu tih elaborata koji će omogućiti da se te ceste uknjiže. Međutim, sve je to previše financijskih sredstava i traje poprilično dugo. Evo, predali smo neki 5-6 elaborata kroz zadnju godinu dana, još su na katastru, tako da, mislim, procedure su pokrenute. Ono što imamo najviše problema, što ljudi uopće ne shvaćaju to pitanje nerazvrstanih cesta. Oni imaju uknjižen, odnosno vlasništvo na nekoj cesti koja postoji već desetljećima, ako ne i 50 godina, i onda se dešavalo situacija kad mi krenemo nešto na terenu raditi ili novu infrastrukturu ili šta, da ljudi jednostavno onemogućavaju nas u radu. Tako da, eto, to su problemi kojima se nosimo, ali kroz razgovor i kroz nekako pokušati da se ljudima to objasni, sve se i to uspije riješiti. Eto, tako što je sa rasvjetom? Naime, svi sad tražimo mogućnost dobijanja novca iz Fonda za zaštitu okoliša za LED rasvjetu. Koja vam se to donosi i uštedu? Da, mi smo to već napravili u prvoj godini mandata. Kompletno smo izmijenili rasvjetu energetsku učinkovitu. To je bio projekt oko milijon i pol kuna. Sredstva smo dobili 60% od Fonda za zaštitu okoliša, tako da taj dio je riješen i tu smo postigli zaista velike uštede u potrošnje električne energije i kroz
Ovih godina dosta smo novo radili rasvjete, novo asfaltiranja, nove komunalne infrastrukture, tako da evo veći dio Supetra je riješen što se tiče toga i ostalih mjesta. Ove godine smo predvidjeli još oko 2 milijuna kuna za izgradnju, odnosno uređenje cesta, tako da one najveće probleme uspijemo sanirati. Mnogi smo očekivali ulazak u Europsku uniju iz tog razloga da bi se mogli doći do novca iz ovih pristupnih fondova i poslije europskih fondova vezano za infrastrukturne projekte. Kanalizacija, vodovodna mreža, kakva je situacija? To što vi niste samo Supetar, nego imate još i Mica. Pa to je ovo što sam vam rekla na početku. Znači, projekti me nisu dočekali, imovinsko-pravni odnosi neriješeni, ceste nisu uknjiženi. Kako se možete natjecati na europske fondove ako nemate uknjiženu cestu, ako nemate riješenu projektnu dokumentaciju? Nikako. A građani vas očekuju upravo to, tako? Za nikako. Znači, većinu tih stvari mi financiramo sami iz namjenske cijene vode u suradnji sa vodovodom, tako da ti svi projekti, ja mislim da smo negdje oko 5-6 milijuna kuna nove komunalne infrastrukture uspjeli riješiti kroz godinu i pol dana, a paralelno radimo i projekte, znači, koje su većih vrijednosti za EU fondove. E onda ide čitava procedura, elaborati, nerazvrstane ceste, uknjižba, projektna dokumentacija, to hvala Bogu traje dosta dugo. A ja se nadam ćemo do kraja godine imati dvije građevinske dozvole za negdje oko 5-6 milijuna kuna izgradnje nove kanalizacije za ove još dvije ulice što su ostale u gradu. I s tim bi završili, znači, kanalizaciju. Vodovodna mreža je u redu. Ne treba je obnavljati, ne treba je širiti. Pa vodovodna mreža je pod vodovodom Brač. On je u vlasništvu svih bračkih općina. Normalno da tu ima problema i potrebe su velike s obzirom na ovu specifičnu situaciju ne samo otoka, nego svi oni koji se bave turizmom, jer tokom cijele godine imate i infrastrukturu, i rasvjetu, i vodu za nekih 4000 ljudi koji žive u Supetru. Onda kroz ljeto taj broj naraste kad i upetorostruči se, onda su potrebe abnormalne. Super, što su upetorostruči, pa to je dobro. Moram vas još vezamo, kad smo kod ovih infrastrukturnih projekata, moram vas pitati što je sa grobljima. Imate li potrebu za širenje? Da, trenutno u Supetru nema mogućnost izgradnje novih grobnih mjesta. Mi smo na postojećom groblju sve što smo mogli iskoristili. Tu su ogromni zahtjevi i planirali smo sad pokrenuti izradu detaljnog plana za uređenje, odnosno izgradnju novog groblja na novoj lokaciji. Ja se nadam da ćemo negdje kroz mjesec, dva dana pokrenuti ovaj postupak javne nabavke za pronalaženje izvođača. A radili smo u ostalim mjestima, znači prošle godine smo u Škripu radili nova grobna mjesta, evo sada u Splitskoj se rade, tako da ako ima neko zainteresiran, može i u tim okolnim mjestima. Ja ću se ići na onu suprotnu stranu. Što je sa mladima? Ima li potrebe za poslovnim stanovima? Dosta mladih obitelji želi ostati u Supetru i vratiti se raditi u svoj grad. Pa naravno da su tu potrebe i tu su veliki upiti. Bila je neka ideja bivšeg gradonačelnika, međutim tu ništa nije realizirano. Mi, evo iskreno da kažem, nismo ništa radili po tom pitanju. Nismo si, kroz prostorni plan smo osigurali neku lokaciju za tu izgradnju, pa ćemo vidjeti što će biti. Da. A mi ćemo, poštovani gledatelji, napraviti kratku pauzu. Ostanite dalje uz nas za emisiju Aktualno. Vraćamo se nakon reklamnog bloka. Višegodišnje iskustvo, vrhunski, najučinkovitiji tretmani, Beauty Centar Gorica. Zablistajte uz trajnu šminku. Pomladite se tretmanima laserom, sve nepravilnosti i problemi na koži postaće prošlost. Uklonite kapilare mikrovalovima, a bore, ožiljke, strije ili celulit Carbox terapijom. Neželjene će dlačice nestati nakon tretmana laserom ili depilacije šećernom pastom. A višak kilograma se istopiti uz kriolipolizu, kavitaciju, radiofrekvenciju ili tretman HIT uređajem Hidrokolon. Vaša adresa za blistavi izgled, Kuća zdravlja i ljepote Gorica. Nemojte se bojati budućnosti. Voli život koji živiš. Ustanova None.
Tvrtka Antipiros predstavlja vam učilište za izobrazbu pomoraca. Organiziramo brojne programe i tečajeve. Prijavite se i započnite svoje obrazovanje odmah. Naše dugogodišnje iskustvo u servisiranju i ispitivanju sigurnosne i protupožarne opreme na moru i kopnu garancija je vašeg uspjeha. Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri. Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike, ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima. Posjetite naše dijagnostičke centre u Splitu na adresi Poljička cesta 9 te u Zagrebu u ulici Pavla Haca 12. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Eurocontego, pouzdani siguran partner privatnim osobama, tvrtkama i ustanovama koje žele sigurniji život i poslovanje. Detektivska agencija, zaštitarska tvrtka i dojavni centar u Splitu, Matice Hrvatske 22, telefon 480511. Eurocontego. Sve vrste radova na fasadama kuća, zgrada, apartmanskih naselja i poslovnih centara, iskustvo rada na više od 5000 objekata, završni radovi, unutarnje i vanjsko žbukanje, sanacije i postavljanje toplinskih fasada na području cijele Hrvatske, visoka kvaliteta i profesionalnost, kvalitetni, provjereni i atestirani materijali, vlastita oprema i mehanizacija, posjetite naš veliki prodajni centar građevinskog materijala u Dicmu ili nas potražite na jukic-dam.hr. Poštovani gledatelji, želim vam još jedan put dobro večer. U drugom smo dijelu emisije Aktualno gdje večeras pričamo o gradu Supetru. Naša gošća je gradonačelnica Ivana Marković. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer. Mi smo prošli nekako cijeli vaš život, cijeli vaš rad, u cijelu ovu priču oko 2,5 godine vašeg mandata. Ima isti na početku dosta problema sa dugovima, minusom u blagajni, međutim nekako ste sve uredili. Mene sad interesira, nedavno su bili izbori za mjesne odbore, dosta toga je napravljeno i u samim tim mjesnim odborima izvan Supetra. Što, na primjer, čime se mogli pohvaliti?
Pa dosta stvari se već radilo, pomalo smo već i ovo 2,5 godine zaboravili. Najveći naglasak je naravno stavljen na izgradnju komunalne infrastrukture, na izgradnju nove kanalizacije, asfaltiranje cesta, izgradnju rasvijete. To su ovi problemi što ljude najviše muče i što naravno treba osigurati neki nivo. Na primjer, u Mirca smo izgradili novu mrtvačnicu, odnosno renovirali smo jednu postojeću staru zgradu, tako da evo, taj problem je riješen. Otvorili smo novo sportsko igralište u Mircima. Sad planiramo riješiti, baš je sklopljen ugovor za sanaciju mosta dole u Donja Mirca i uređenje hortikulture uz to. Kroz ostala mjesta, na primjer u Škripu gdje se nalazi muzej otoka Brača, stvarno prekrasan muzej koji tokom godine posjeti oko 15.000 ljudi, a za informaciju u Škripu ima 100-tinjak ljudi, tako da možete misliti koliko je to značaj za mjesto. Evo, na primjer, banalna stvar, više od 20 godina nije postao javni WC, tako da uspjeli smo i to u nekoj konzervatorskoj zaštiti naći rješenje i izgraditi novi sanitarni čvor. Riješili smo kompletnu infrastrukturu gore i uređenje nove ceste, negdje oko 500-600 tisuća kuna u Škrip je uloženo uz suradnju i HEP-a i vodovoda koji su mijenjali čitavu mrežu. Trenutno u Škripu radimo kompletno uređenje bočališta, tako da kroz nekih par dana to će biti gotovo. A u Splitskoj je najavljeno uređenje dječjeg igrališta, evo stvarno dugo očekivanog. Trenutno se radi projektna dokumentacija i negdje oko 2 milijuna kuna imamo, a i više oko 2,5 milijuna kuna potpisanih ugovora za izgradnju nove kanalizacije, uređenje ulica i nove rasvijete. Tako da to je riješeno i evo čisto informacija, u suradnji sa Lučkom upravom se planira i sanirati riva koja je u Splitskoj propala. To je negdje oko 2 milijuna kuna projekt, tako da će se, nadam se da ćemo to nakon ljeta tek, nećemo prije ljeta, nakon ljeta će se to početi uređivati. Tako da svako mjesto smo pokušali na neki način uložiti neka sredstva, naravno sve sukladno mogućnostima i proračunu, jer evo, kao što svi ljudi znaju, prva godina je prošla u blokadi i u financijskim dugovima, tako da tek zadnju godinu i pol dana smo uspjeli nešto na terenu i raditi. Koliko vidim, dosta ste se zahuktali, dosta toga radite, međutim, bilo mi je lijepo čuti i znakovito pročitati one najavi. Uplanovan je gradnja nove osnovne škole, ne sad skoro, ali to je znači ipak potreba. Pa da, dugo, dugo godina se o tome priča i međutim malo se stvari napravilo uopće po pitanju izmještanja te osnovne škole. Mi smo do sada uspjeli osigurati u izmjenama i dopunama prostornog plana lokaciju, baš za društvenu namjenu. Taj teren za sada uknjižena poljoprivredna zadruga i s njima smo u pregovorima da se izvrši zamjena zemljišta za to zemljište, za zemljište u poslovnoj zoni gdje oni imaju planove putem europskih sredstava graditi nove pogone i nadamo se da ćemo kroz izmjene i dopune prostornog plana i kroz te zamjene uspjeti osigurati tu česticu da bi mogli pokrenuti izradu projektne dokumentacije. Gospođo Marković, kakva je situacija sa gradskim tvrtkama? Vi imate komunalno poduzeće, ili to plus ili minus? Da, mi imamo komunalno poduzeće koje je u 100% vlasništvu grada Supetra. Tu je zaposleno skoro, ja mislim, oko 60-tak ljudi. Oni se bave svim komunalnim poslovima na području grada Supetra i upravljanju luke, tako da evo zadovoljno sam sasvim funkcioniranjem. Zadnjih pol godina imamo novu direktoricu i stvari su se stvarno pokrenuli prema boljemu. Napravili smo novu sistematizaciju, novu raspodjelu radnih mjesta, napravljene su neke uštede i racionalizacija i oni stvarno solidno rade i sve stvari, potrebe i koje gradu treba, mi pokušavamo riješiti kroz njih. Je li to znači nova direktorica, nova uprava, da kad žene preuzmu stvari u svoje ruke, da se ipak nešto pokrene? Pa evo, u Supetru smo bili u Slobodnoj, baš izašli da žene vladaju u Supetru, tako imamo načelnicu i policije
imamo ravnateljicu Centra za kulturu otoka Brača, imamo na svim nekim vodećim funkcijama ravnateljicu osnovne škole, sve su žene. Tako interesantno. Dobra informacija. Dosta vječnica isto tako. Isto žene. Znači vi ste puno moderni nego ostali dio Hrvatske. Gospođo Marković, što je sa razvrstavanje otpada? Svi nekako kao građani očekujemo kad napravimo to razvrstavanje, kad vi obavite informaciju građanima da sutra nam smanjite iznos za plaćanje za odvoz smeća. Jeste li u tom segmentu krenuli na bolje? Jesmo, dosta smo toga napravili. Nakon što smo usvojili plan gospodarenja otpadom 2013. godine, stvarno smo intenzivno radili po pitanju i sanacije deponija i svih ovih predradnji koji će osigurati to razvrstavanje otpada. Nije to baš tako jednostavno, pa evo idemo u razvrstavanje. Puno toga se treba napraviti. U suradnji sa Fondom za zaštitu okoliša smo kroz godinu dana uspjeli realizirati nekih 7 milijuna kuna projekata, vrijednosti projekata, kupnje nove komunalne opreme, novih vozila, nove čistilice i svega onoga što je potrebno da bi se osiguralo to razvrstavanje. Evo informacija, ja mislim da smo među prvima u Dalmaciji koji trenutno sad radimo na osiguravanje novog sustava naplate putem čipiranih kanta. Sad ćemo napraviti taj pilot projekt u Mircima. Svakom stanovniku će se podijeliti kanta koja će biti čipirana njegovim imenom i prezimenom. U trenutku dizanja te kante podaci, odnosno to praženje, će se automatski evidentirati i na temelju tog dizanja će se kreirati račun. Sustav smo kupili, kupili smo opremu i radi se u biti na implementaciji. Ja se nadam da ćemo negdje kroz par mjeseci krenuti sa tim pilot projektom. A ono što nas najviše muči je deponij koji imamo na području grada Supetra. Tu smo pred dobivanju lokacijske dozvole za sanaciju. To će biti ogromna vrijednost sanacije i tu smo u stalnom kontaktu sa Fondom za zaštitu okoliša. Ja se nadam da ćemo kroz ovih mjesec, dva dana napokon i tu lokacijsku dobiti da možemo krenuti dalje u izradu te projektne dokumentacije. Naime, vi morate napraviti reciklažno dvorište, ili tako? Hoće li biti samo kod vas u Supetru za cijeli otok ili kako ćete to riješiti? Pa plan je da se u Supetru napravi reciklažno dvorište u poslovnoj zoni. Mi smo napravili idejno rješenje tog reciklažnog dvorišta, međutim trenutno smo blokirani sa danom procedurom radi prostornog plana, jer fond koji inače financira taj projekat izgradnje sa 80% do trenutka da dokle taj reciklažno dvorište ne bude ucrtan u prostorni plan, oni nam ne žele normalno to sufinancirati, tako da mi trenutno sad čekamo usvajanje prostornog plana da idemo na izradu glavnog projekta i dalje izgradnje tog reciklažnog dvorišta. A pretovarna stanica o kojoj ste vjerojatno mislili, ona za čitavi Brač će biti na području Pučišća i ukoliko saživi ta Lećevica, čitav otpad sa područja Brača bi se nosio. Znači, iz Pučišća za Split i onda dalje za Lećevicu. Ovako, ovo je interesantna priča da vi ste, znači, prvi u Dalmaciji koji radite čipiranje, odnosno napravite te kante i krećete sa tim projektom. Da li uopće građani reagiraju na to? Kad ste im to kazali da praktički koliko smeća stvori, toliko će i platiti, a ne ništa više, pa ili im to se sviđa? Mi smo ovako dosta radili na terenu. Ja sam inače došla iz komunalne tvrtke i dosta mi je poznata ta problematika gospodarenja otpada. Do prije možda 2 godine ljudi uopće nisu znali što je razvrstavanje otpada u Supetru. Znači, apsolutno nisu imali pojma što je ta žuta kanta, što je plava, što je zelena i to je sve skupa bilo jako nepoznato. Mi do prije 2 godine nismo ni imali te uopće kante na terenu. To smo tek sad postavili zelene otoke i pokrenuli smo projekat u suradnji sa ostalim bračkim općinama. To je projekat koji se zove Zeleni Brač, gdje se pokušalo stanovnike i posebno djecu i mlade educirati što je razvrstavanje otpada. Tako smo napravili i maskotu koja se zove Zelenko. Odlazili smo u vrtiće, u škole i stvarno djecu pokušali educirati kroz letke građane. Evo, stvarno, djeca su to upila. Znaju danas što su sve kante. U vrtić imaju kante u svim bojama, tako da oni mogu od kuće nositi i odvajati plastiku i tako dalje.
Možda sad u ovoj fazi to još ljudima sve skupa apstraktno, jer iako imamo te zelene otoke, opet se sve skupa to odnosi na zajednički deponij. Jedan dio se uspije razvrstati, međutim, to je jedan dugotran proces. Tako da kroz edukaciju, kroz razvijanje ovog novog sustava i te zelene otoke, ja se nadam da ćemo i mi napokon napraviti neke pomake, iako ja vidim da je kroz ovaj projekt edukacije jedan veliki pomak i napravljen. Kad ste krenuli sa mladima, mislim da ne može biti greške. Da. Recite mi, što je sa legalizacijom objekata? Bili je dosta problema u tome što praktički knjižni zemljišta vlasnika nema, nemate jedan kroz jedan, ne možete ništa napraviti dalje. Jesu li građani shvatili da je to bitno da bi sutra mogli nastaviti normalno funkcionirati? Pa građani su dosta dobro reagirali na tu legalizaciju. Mi imamo dosta tih predmeta koji su već obrađeni, to se u odgovarajućem roku i obrađuje i evo, kad je najviše tih zahtjeva bilo prije godinu dana, većina tih stanovnika, pravnih, fizičkih osoba je uzela poček od godinu dana, tako da evo i od rujna ove godine nama sredstva su počela pritjecati od komunalnog doprinosa za legalizaciju, tako da dosta dobro se to rješava. I to je dobro i za gradsku blagajnu. Kad sad ako pričamo, kažete, turizam je lani 2015. bio fantastičan. Bio onako prava rekordna sezona. Šta pripremate za ovu godinu? Očekujete još nešto? Budući da ste napravili strategiju razvoja turizma, ona je u tijeku, je li tako, vezana upravo strategija za gradsku blagajnu? Strategija razvoja turizma je donesena na prošloj sjednici vijeća, znači prije nekih 15 dana. To je prvi takav dokument što je uopće grad Supetar u povijesti svojoj napravio i evo zaista u suradnji sa turističkoj zajednicom i svim ostalim faktorima u gradu Supetru taj je dokument napravljen. On sadrži neke smjernice razvoja turizma do 2020. godine i tu smo definirali nekih 45 najvažnijih projekata u smislu turizma gdje bi se grad trebao razvijati i što bi trebao realizirati. Većina tih projekata se i na njima se već radi, ali evo, dobro je da znamo koji su nam ciljevi dugoročno, u kojem smjeru ići. Ono što nas sad čeka na temelju te strategije, neka vizualizacija grada Supetra, definiranje tog vizualnog loga i to se nadam da ćemo sad uspjeti realizirati do ove sezone. U kojem smjeru ide turizam u Supetru? Je li očekujete da će biti produžetak sezone? Da li ide to nautički turizam? Da li možda ide kongresni turizam? Da li ide možda ekoturizam? Pa sve skupa nekako. Pa Supetar je doista specifičan. Ne može se definirati kao evo sad smo mi, ne znam, kongresni turizam i to je to. Nekako dosta tih stvari se dešava. Evo, taj nautički turizam, do prije dvije godine nismo imali, ja mislim, 5 vezova za nautičke, za nautičare. Kroz zadnje dvije godine smo osigurali i regate, tako da u ljetnom periodu imamo mogućnost za privez nekih 30 nautičkih vezova. Evo, kroz ovaj projekt uređenja ljetnog privezišta imat ćemo sad na raspolaganje 60-70 tih mjesta, tako zašto ne i to iskoristiti. Dosta ima OPG-ova, dosta ima tih obrtnika koje kroz tu neku eko domaću hranu žele privući svoje goste i to je isto jedna stvar što se kroz strategiju potiče. Potiče se kroz tematske staze koje provodi turistička zajednica, a koje idu kroz te OPG-ove, tako da evo nekako se sve to skupa pokušava ukomponirati, a imamo dvije velike hotelske kuće, to su Supetrus hoteli i Velaris, koji u biti ostvaruju najveća noćenja i oni kontinuirano rade na poboljšanju svog smještaja, stalno rade neke nove projekte uređenja. Imamo i kroz Supetrus hotele i hotel 8 u centru mjesta što je prije 2,5 godine obnovljen. To je hotel 4 zvjezdice i radi tokom cijele godine, kao i hotel Velaris koji u zimskom periodu ima ponudu za nautičare koje tamo dolaze kroz te sustave raditi na usavršavanju svojih vještina, tako da eto i zimi se nešto dešava. Ne. Je li dovoljno? Znači imate te hotelske smještaje, što je sa privatnim smještajem? Je li ljudi se polako šire i ulaze u taj turizam tako da još ponude bolje? Pa da, to je najveći problem, privatni smještaj. Nekako ljudi su prepušteni sami sebi, većina njih se i ne zna oglašavati putem internet stranica i web stranica, tako da sve to nekako stihijski, taj privatni smještaj
ide i mislim da bi tu trebalo malo više se potruditi oko toga. Da. Gospođo Marković, nismo zanemarili priču, pogotovo kroz dnevne novine, vezano sa vašim sporom sa vlasnikom Supetrus hotela. Bio neki problem, odnosno prijepor, za cestu koja vodi preko do groblja, preko dijela na kojem se nalazi hotel. Što ste napravili? Što ste dogovorili? Pa eto, to su ti problemi s kojima se susrećemo radi imovinsko-pravno nerješenih odnosa. Nažalost, tvrtka Supetrus hoteli, hotelsko naselje, ima svoje kapacitete, znači ona je smještena ispred groblja, znači jedino groblje u Supetru, i ta cesta, nerazvrstana cesta, jedina koja do tog groblja vozi. Ja znam da su to veliki problemi kako osigurati taj suživot prometa i turizma. Mi smo tu morali napraviti svoj posao, odnosno ja kao gradonačelnica teme odluke vijeća o nerazvrstanim cestama. Smo pokrenuli izradu elaborata za uknjižbu te dviju ceste. Pa evo, ako se uspije to riješiti na takav način, moj prijedlog je uvijek bio da se osigura ograničeno kretanje u ljetnom periodu putem, ne znam, različite su tu mogućnosti da se baš nema toliko prometa kroz ljetni period, pa nadam se da ćemo to uspjeti i dogovoriti. Da. Bilo je još problema, odnosno spora, mislim da je grad čak to izgubio, vezano za nogometni stadion. Što se događa? Znači, nogometni stadion, to je stadion na kojem trenira NK Jadran. To je stadion koji je desetljećima i desetljećima bio korištenje grada Supetra. Mi smo to tokom ljeta prošle godine pravomoćno izgubili, znači dosuđeno je u korist Supetrus hotela. Trenutno NK Jadran to može koristiti temeljem ugovora iz 70-ih godina, dokle god klub postoji, tako da smo nekako svi u pat poziciji, Supetrus hoteli koji je dobio zemljište na koje ne može ništa raditi i NK Jadran koji ima na raspolaganje to, a ne može ni u ništa ulagati, tako da je to jedna stvarno teška situacija. Ljudi su dosta vezani za taj teren i za te neke uspomene, međutim jednostavno ćemo morati to riješiti. Mi smo u zadnju godinu dana uknjižili sportsku tu teren buduće sportske zone ispred naselja Mirca, koje je bilo u vlasništvu Republike Hrvatske, uknjižili smo na grad Supetar. Izradili smo idejno rješenje budućeg tog sportskog centra i sad je na nama da se dogovorimo sa Supetrus hotelima o nekoj suradnji, izgradnji budućeg sportskog centra u zamjenu za ovo tu zemljište. Evo, to ali je, kažete, to je najružnije što ste u stvari u pat poziciji, jedni i drugi. Sve skupa je to zaista jedna teška situacija. Međutim, raduje da dosta mladih ostaje u gradu, polako se vraćaju, idu ovdje na školanje u Split, ali žele ostati u svom mjestu, ali trebate im omogućiti neki rad, neki prostor za rad. Imali ste problema sa gradskim prostorima, da uopće date tim udrugama, kako se to uspije riješiti? Pa sve prostore koje grad ima, iako nema puno tih prostora, stavljen je baš na raspolaganje udrugama. U Supetru djeluje neki 70-ak udruga, imamo dosta klapa, masu udruga koje rade sa mladima od sportskih do kulturnih i kao što sam neka, sve te prostore koje imamo smo pokušali staviti na raspolaganje. Kroz proračun svake godine potičemo i sportske udruge i sve ostale, tako da na početku godina raspišemo natječaj i pokušamo nekako ta sredstva ravnomjerno podijeliti. A kroz novu sportsku dvoranu će se normalno osigurati novi kapaciteti. Rekao sam, ima i 4-5 poslovnih prostora, 3 manje sportske dvorane, tako da bit će tu mjesta za sve. Je li to znači da ste možda na početku vašeg mandata morali smanjiti ta sredstva, budući da ste bili u minusu što se tiče gradske blagajne, sredstva tim udrugama, pa ste sad vratili, ili je cijelo vrijeme ostao ta isti iznos? Pa malo smo povećali to, bili smo dodali ne dodatne projekte, bili smo raspisali natječaj kao za neke posebne projekte, pa tako neko ko je imao neku najbolju ideju, ta sredstva je i dobio. A kao što sam kazala, pokušavamo sve to ravnomjerno raspodijeliti. Veliki su zahtjevi od socijale do udruga, do različitih potreba i Naime, nije lako, moramo primijetiti, pogotovo nakon 6 godina krize, dosta građana je socijalni problem. Jeste li imali potrebu možda za socijalnom samoposlugom, za nekim dnevnim boravcima ili nekom dnevnom kuhinjom da bi pomogli tim ljudima?
Pa nismo imali baš neke potrebe. Mi smo na centru na socijalne skrbi imamo neki desetak slučajeva baš da su socijalno ugroženi, tako da kroz neke načine, kroz sredstva ili druge pomoći, kroz grad, to pokušavamo tim ljudima pomoći. Onda to je ipak vama olakšan posao. Gospodin Marković, kakva je situacija sa ostalim općinama na otoku Braču? Sedam je općina, a vi ste grad. Kako funkcionirate? Ili imate neku zajedničku strategiju, pogotovo za turizam pa izlazak na međunarodno tržište kao otok Brača, ne samo kao grad Supetar? Pa moram priznati da je dobra komunikacija sa većinom ostalih načelnika. Redovito se susrećemo na koordinacijama, čak pokušavamo neke zajedničke projekte izgurati. Ovaj projekat Zeleni Brač je bio prvi projekat koji je uspjeli smo realizirati na razini otoka i uspjeli povezati čitav otok. Međutim, rade se tu i dosta ozbiljni projekti. Evo, ako ste čuli, izgradnja žičare na Vidovoj gori, gdje smo se osim ovih općina koje su izravno to uključene, uključio i grad Supetar. Tako da suradnja je zaista dobra. Kroz LAG, to je lokalna aktivacijska grupa koja se zadnjih godinu i pol dana zaista aktivirala. Oni su dobili sredstva za izradu strategije otoka Brača koja će kroz nekih dva mjeseca biti gotova i kroz taj LAG u biti pokušavamo ujediniti čitav otok. I sutra će to biti mogućnost prijave, odnosno na europske fondove kroz različite projekte. Tako da suradnja postoji. Da, moglo bi biti bolje, pogotovo što nekako imamo zajedničke probleme, pitanje gospodarenja otpada i prostornih planova, ali to nije jednostavno svi nas osam svaki put skupite na isto mjesto. Dobro, ali vjerojatno se trudite. Kako je suradnja sa županijom? Dosta toga ovisite o županiji. Kažete, županijska lučka uprava je sad pomagla vam vezano i za trajektnu luku, za sve. Kako je suradnja za ostale projekte? Pa dobro, nađemo tu na razumijevanje. Nisu baš neka velika sredstva što uspijemo dobiti iz županije, ali nekako sve projekte što radimo, apliciramo i dobijemo dio tih financiranja. Na sve natječaje se javljamo, tako da uspijemo. Ali evo, s obzirom na čitavu situaciju u županiju i da ta sredstva treba ravnomjerno raspodijeliti, ne možemo ni očekivati neke velike iznose, ali smo se dosta aplicirali, bili na Ministarstvo regionalnog razvoja, tu smo dobili neki 1,5 milijuna za realizaciju ove komunalne infrastrukture, s Fondom za zaštitu okoliša, rekao sam, 7 milijuna kuna i aplicirali smo na 3 evropska natječaja, na ove mjere 7 i tu čekamo rezultate i po izlasku ove mjere 7.4 za izgradnju komunalne infrastrukture, tu imamo spremno. To je najbitnije. Tu se baš možete pohvaliti, imate spremno. Često kad pričamo o školima, otocima, uvijek je problem vlade. Oni nas se sjete na neki način tijekom ljeta. Je li imate vi dobru suradnju ili kad dojete u Zagreb, je li shvaćaju vašu potrebu i vaše želje da još pomaknete svoj otok i svoj grad pomaknete naprijed? Pa ja sam dosta imala dobru suradnju sa bivšom vladom. Evo sad čekamo da se napokon i ovo sve skupa formira, da ti natječaji izađu. Još nismo niti jedan natječaj uspjeli dočekati, a evo skoro je kraj drugog mjeseca. Sa bivšom vladom sam imala odličnu suradnju. Mi smo kroz 2 godine uspjeli dovesti nekih 12-13 ministara i bivšeg premijera i predstavnika, tako da smo i pokušali pojasniti koji su to naši problemi i dosta dobro smo imali suradnju. Sad ćemo vidjeti šta će biti sa novom vladom i kako će sve to skupa ići. Ja se nadam da će i oni imati razumijevanja za otoke i za naše specifične probleme. Da, baš specifične probleme, iako vi praktički nemate problem sa prometnom povezanošću, ali opet je problem otoka kao otoka. Gospođo Marković, 2,5 godine ste tu na čelu grada, takli smo praktički sve projekte. Jesmo li možda nešto zaboravili i da mi kažete što želite još napraviti? Sad mi se teško sjetiti. Pa, dosta smo toga spomenuli, dosta se toga radilo. Evo, ono što je meni najdraže od svega, da sam uspjela riješiti tu financijsku blokadu i tu stvarno dubiozu koja je bila nesvatljiva meni, a sigurno i ostalim građanima, da smo uspjeli neki deseta tih sporova milijunskih vrijednosti riješiti, da smo napokon doveli grad u situaciju da ne mora čekati kad će sljedeća ovrha biti, koliko će novaca skinut, jer jednostavno ne možete se razvijati i raditi ako imate takve probleme za sobom.
Drago mi je da smo uspjeli napraviti dosta te projektne dokumentacije, da smo riješili i projektnu dokumentaciju za DVD i eto i za vrtić i za budući vrtić. To su sve osnove stvari koje, ukoliko ja sutra ne budem gradonačelnica, neko iza mene će moći doći kad ima gotovu građevinsku dozvolu, može aplicirati i ono to što je to, vas nije dočekalo praktički. Neći, ne mora izgubiti 2 godine na ovim procedurama i da ljudi pitaju kad će ovo, kad će ono. Jednostavno, teško ljudima objasniti da neke stvari treba vremena i vremena da se realizira. Kako uopće vaša vizija sutra Supetrove, ako kažete, ako i ne budete vi gradonačelnica, bar ste pripremili projekte? Kako vidite taj vaš gradić od 4.500 stanovnika, u kojem smjeru bi trebao se razvijati? Upravo to smo, znači, radimo uz što smo napravili strategiju razvoja turizma, radimo i strategiju razvoja grada Supetra. Negdje smo prošli polovicu toga i nadam se da će do kraja godine to isto biti usvojeno. Pa ja mislim da Supetar se može razvijati u bezbroj smjerova. Tu smo jako blizu Splita, imamo 15 linija tokom cijele godine. Turizam je tu, promet, sad nautika, imamo OPG-ove, stvarno u toliko smjerova se možemo razvijati, samo da evo malo više sloge i međusobnog razumijevanja. Mislim da možemo svašta toga napraviti. I povratak mladih, je li tako? Da, to je ono najbitnije. Da. Mi ćemo naravno i dalje pratiti vaš rad. Mi smo na kraju naše emisije, pa vam držimo, što bi se rekli, fige da nastavite sve dalje raditi. Hvala. Ali što najbitnije, rekli ste, riješili ste minus u blagajni. Da. Hvala najljepše na gostovanju naše vama. Emisije. Hvala. Poštovani gledatelji, hvala i vama. Pratite ste emisiju Aktualno, te vas naravno pozivam da dalje ostanete uz program televizije Jadran. Udao nastavak večeri, želim uz laku noć.